Dinama Nike Krančara u Split, gdje je preuzeo Hajdukovu desetku. Oko 10.000 Hajdukovih navijača prema procjenama priredilo mu je spektakularan doček. Nikomanija je danas poslije podne i definitivno zahvatila Split i Dalmaciju. Bilo je nagovještaja kako će navijači bijelih dostojno dočekati novog ljubimca, sve se na kraju pretvorilo u još jedan događaj za splitsku sportsku povijest. Količina emocija ravna onoj kada su se slavili najveći uspjesi, oduševljenje navijača nepodijeljeno. Mi ćemo ga primiti bolje nego što su ga oni primili, jer mislim nisu ga nikako su ga imali i rodija se s njima, istirali su ga. Pa će nas uvjeriti još jedan put kako je naše srce u Dalmaciju i kako mi volimo. Nije to važno, to kaže, tako volimo svakoga. Poslije dočeka u zračnom luci, Krančar je krenuo put Poljuda. Tamo ga je čekalo više tisuća navijača, ali brojni bivši igrači Hajduka koji nisu krili oduševljenje. Publika je pokazala da ga očekuje stvarno puno i široko i otvorenih ruka, prema tome on se ovdje treba samo ponašati profesionalno. I vama medijima bi zamolio da ne pravite preveliku pompu oko ovoga svega. Niko je prije svega profesionalac, dobar igrač i mislim da će uspjeti. Jednostavno u trenucima kad sam bio jako dole, dosta nisko što se i nogometne karijere tiče, Hajduk Split, cijela dalmatinska regija mi je pružila ruka, pružila jednu veliku ljubav na kojoj sam im neiskreno zahvalan i jednostavno se nadam da će tu veliku odgovornost znati uzeti na svoje leđa i znati se odužiti ovim predivnim ljudima na svemu ovom. Nakon što je navukao bijelu desetku i potpisao ugovor, Krančar je krenuo za Međugorje gdje će se priključiti ostatku momčadi. Tamo će i Mato Neretljak, koji je danas produžio ugovor s bijelima. Hajduk, prema riječima sportskog direktora, stvara tako momčad za Ligu prvaka. Dok je u Splitu vladala euforija, u Zagrebu su prosvjedovali Bad Blue Boysi. Pred kućom obitelji Krančar zapalili su 200 plavih svijeća, a stotinjak najvatrenijih Dinamovih navijača ispred stadiona u Maksimiru sukobilo se s policijskom ophodnjom. Pritom su ozlijedili policajca te prevrnuli policijski automobil. Incident se dogodio ovdje ispod zapadne tribine Maksimirskog stadiona kada je grupica navijača napala policijsku patrolu koja je osiguravala prosvjed. Drvenim i metalnim palicama jednom su policajcu nanijeli lakše tjelesne ozljede. U međuvremenu su drugi pripadnici navijača prevrnuli službeno policijsko vozilo na bok, tako da je drugi policijski službenik iz svog vatrenog oružja pištolja ispalio dva hica upozorenja u zrak. Prije nego što će dvojici policajaca u pomoć pristići i druge ophodnje, napadači su se razbježali po okolnim ulicama. Od njih 20 koji su sudjelovali u napadu na policajce, uhićeno je 5. Udruga navijača Dinama nije htjela komentirati ovaj incident. Rekao bih mu samo jednu stvar, neka radi i sve ćemo se vratiti. O košarci nećemo, nego ćemo još samo taknuti balun do kraja prvenstva. 14 kola, 2 boda prednosti pred Rijekom, 8 pred Dinamom. A slušaj, i ova dva boda. Mi da smo 8 iza Dinama, ja bih uvijek vjerovao da ćemo biti prvi. A pogotovo sada, osim njega i šta je Mate ostao, mislim, stvarno se vidi da su se u Hajduku potrudili i nadamo se plasman dovoljno kup prvaka, a prvenstvo je već gotovo. I ja gledam bili kutak. Do predsjednik skupštine Hajduka, Mirko, dobar dan. Dobar dan vama i svim gledateljima bilo kutka. Osmijeh je tu. Ha, pa jasno, ako neće danas kaće. Niko Krančar u Hajduku. Ajde, onako iskreno, kaži nam, jesi li očekivao to prije 2 mjeseca? Pa dobro, nije niko mogao prije 2 mjeseca, jer mi nismo kupili samo jednog odličnog igrača. Nego kupili smo brand, kupili smo simbol Dinama i to je ono što je veliki uspjeh u cijeloj ovoj priči. Ja sam izuzetno zadovoljan potezima predsjednika Grgića, posebno naša Igora Štimca koji je ovim dokazao da je menadžer svjetskog tipa. Hoće li Niko proigrati? Pa ja sam siguran da hoće. Na koncu on, svi znamo da zna igrat, uz Bakinu palicu ja sam siguran da će ne samo on igrat, nego da će i ostali igrači uz njega igra bolje. I ja gledam bili kutak. Predsjednik skupštine Hajduka, Ante Nosić, dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Lipo vas je vidi, svi smo nasmijani nekako danas ovdje. Kad je veseli događaj. Niko Krančar u Hajduku. Drago mi je puno i to je s tim potpisom za Hajduk, on je de facto otvorio stranicu novog odnosa u hrvatskom nogometu. Nadam se da će mnogi igrači ići njegovim stopama,
da ne traže kruh u inozemstvu, da se skrase u domovini, a s time bi imali korist i klubovi, reprezentacija, a i mladi igrači koji bi na taj način bili poučeni sa ovakvim talentima kao bolji igrači. Sve ste kazali, što na kraju poželjeti da vas vidimo što češće na utakmicama Hajduka. Ja sam najčešće na utakmicama, ja sam od 50. godine, dakle 54. godine vjerni Hajdukov navijač, pretplatnik na starom placu, na novom placu, putovao s Hajdukom skupa po cijelim ondašnjoj državi i tako dalje, bio njihov privatni stomatolog i tako dalje, da ne nabranjam sve. Zdravi nam i veseli vi bili još 100 godina. I vi skupa s nama, živili. I ja gledam Bili kutak. Branko Grgić, predsjednik Hajduka, ja vjerujem jedan od trenutaka koji vas u vašoj funkcionerskoj karijeri upravljačkom u Hajduku više nego radi. Pa je, ja mi za ovo veliki dan, veliki događaj, kada smo uspjeli napraviti, ja bih rekao, transfer desetljeća sigurno, a možda i stoljeća bude, kada jedan najbolji igrač u Hrvatskoj ligi, kapetan Dinama, prelazi u Hajduk. Nevjerojatno koliko se svijeta skupilo, ovo još niko nije došao, očekujemo svaki trenutak da dođe na stadion. Je li možete zamisliti ovakve stvari? Pa Split je grad euforije i poznato da navijači Hajduka daju svoje srce i daju svoje povjerenje. Prepoznali su Nikinu kvalitetu i Niko to zaslužuje. Ja sam uvjeren da će im se Niko sa svojim igrama u bijelom dresu itekako odužiti. Neki ljudi, navijači Hajduka, već povlače paralelu. Baka Niko. Pa rano je još povlačiti, Niko je jedan mlad, talentiran igrač, ponavljam, izabrao je najbolje, a to je došao u Hajduka gdje će sigurno igrati i pokazati svoj raskošan talenat, nisu mu bili primarni novci pa da je išao u inozemstvo i ja osobno mislim da je pogodio. Mislim, zbog Bake priča se zbog njegova senzibiliteta upravo za ovakve igrače kao što je Niko koji imaju potez. Pa je, i to je on igrač što je najvažnije, što je falio Hajduku, falio je jedan igrač da razigra naše igrače i ono što je najvažnije, a ja sam duboko uvjeren da će uz Niku se odgojiti i sazreti još igrača iz našeg omladinskog pogona. Branko, hvala lipa. Hvala vam. I ja gledam Bili kutak. Ante Žaja, neki kažu alfa i omega određenih stvari. ne baš. U prijelazu Štefa Deverića, to sam ja mislio. Da. Davno je to bilo. Davno je bilo, ali nije loše sad ni ovo sa Krančarom. Nema nikak. Pa da, sa Štef Deverić malo više od 20 godina ima da je Štef došao, jedan dobar, jako dobar momak, dobro je odigrao u Hajduka. A evo sad se povijest ponavlja, valjda ide svaki 20 godina, jel? Imali smo Vukasa malo duže razdoblje, pa onda Štef i sada Niko Krančar. Isto mislim, ovako koliko ja ga poznam, da je jedan dobar momak, talenat veliki, koji će morati uložiti napora da bi došao u formu i da bi pokazao sve što zna, a on puno toga zna i mislim da je sigurno jedan od prvih talenata hrvatskog nogometa. To ćemo pustiti Miši Krstičeviću da ga malo steše. Nećemo Baku spominjati, on zna što će s njim napraviti, ali ćemo ovako postaviti pitanje, je li ovo šlag na tortu Hajdukove ekipe? Pa gledajte, ako bi Niko igrao onako kako zna i može, to znači da mu se poklope svi uvjeti, sigurno da će puno to znači za momčad Hajduka, ne radi toga što ćemo mi sa Nikom biti prvi ili nećemo biti prvi sa Nikom, nego što će Niko sigurno za sobom povući ovi nekoliko naših mladih perspektivnih igrača, time će se otvoriti mogućnost da napravimo jednu momčad koja će sljedeći par godina sigurno biti u vrhu hrvatskog nogometa, a ja se nadam da ćemo nešto učiniti u Europi. I ja gledam Bili kutak. Zadužen za sport u poglavarstvu grada Splita, gospodin Silvestar Krka. Dobar dan. Živjeli, živjeli. Pazite, imate sad još jednog velikog sportaša u svojoj obitelji. Sa zadovoljstvom će ga sigurno svi prihvatiti. Hrvatski proizvod koji, nadam se, tek će se ovdje pokazati kao pravi hrvatski proizvod. I ja gledam Bili kutak. Dožupan Tadija Baron, kako ste? Izvrsno, izvrsno. Jeste čuli da dolazi Niko Krančar? Sasvim sigurno, pozorno pratim ovih dana i naravno s radošću primam vijesti, evo danas ga čekamo. Ovo je, evo da ja dam jedan uvod u cijelu priču, mislim jedna kvalitetna mentalna poruka. Reću i u pedagoškom i u psihološkom smislu. Napokon je sasvim normalno da igrači iz Dinama prelaze u Hajduk i obrnuto. Dakle, računajući na profesionalizam, idemo razbijati taj nemozitet između uvjetno kazano, između Splita i Zagreba. I ovo ima i jedno uvjetno kazano doista i političku poruku. Vjerujem da će Niko Krančar kao talentiran igrač opravdati povjerenje koje mu ukazuje Hajduk. Vjerujem da će svojim zalaganjem
pokazao na terenu i poštivanje od strane Torcide, navijača nogometnog kluba Hajduka, na radost naravno Splita, Dalmacije i nas navijača koji drukamo za Hajduka. Hvala lijepo. Molim. I ja gledam Bili Kutak. Početak, van kad ste već vidjeli koliko ima svita, ubra će biti još luđe, pa smo iskoristili da dođemo na aerodrom, jer doli će se dovoditi da neće se moći vidjeti. Nešto da mladim je dobro. Da ga se vidio. Inače, Ludnica, drago nam je što učinilo dobro vrijeme, drago mi je da ovi plaću u Zagrebu gori, šta ja znam da je nešto zabolilo, pa da su bili najbolji putovati, uspiti još neke, ali ovo smo dobili, smo i dobili smo te stvari, dobili smo Krančara i nismo izgubili Neretljaka. A nadam se sa navijačke strane da nema problema, mi ćemo ga primiti bolje nego što su ga oni primili. Mislim, nisam ni kako su ga imali, Rodija se njima istira, pa će nas uvjeriti još jedan put da pojedate srcem Dalmacije. I ja gledam Bili Kutak. Evo, pola metra, evo. Evo, očekuju Niku da ga vide, bit ćemo vrlo kratki.
i vrlo u kratkom roku ćemo ugovoriti potpisivanje. Ja bih samo htio pozdraviti Niku i da želimo dobrodošlicu u Split, vidio je što ga i kako su ga naši navijači i sugrađani dočekali. Ja bih kratko rekao da je pravi igrač došao u pravi klub i da je dobio dres sa brojem 10 i da će imati prilike pokazati sam svoj talenat noseći taj dres, a znamo sve što je nosio Hajduko dres broj 10. Emocije radi u meni i hvala vam što ste mi u ovakvim trenucima ispružili ruku, a ja se nadam da ću na najbolji način zadužiti vama i kao i cijelom gradu i cijelom regiji. Thank you.
Neću vas da bakim. Ja sam ja to. Samo malo, nemojte da bude. Niko Kranča. Samo kratko za bili, za gledatelje. Ajde, sam krenuo ovako. Gledatelje bilo kutka, neposredno nakon što je došao u polju, Niko Kranjčar. Niko, kako se osjeća? Znam da si prepun emocija. Je, pa oduševljen s ovim pretoplim dočekom i jednostavno se nadam da ću znati sve ovo pretočiti na terenu i da ću se odužiti svim ljudima koji su mi u ovom trenutku, kako u Splitu, u Dalmaciji, tako i kod kuće, dali znakove podrške i u ovom trenutku mi pomogli. Očekuješ i prvenstvo s Hajdukom ove godine, naravno. Moramo to napraviti. Velika ti hvala i puno sreća u bilom dresu. Hvala vama. I ja gledam Bili kutak. Košulja hajdučkoga sina, bili
sina, bila je košulja hajduškoga sina. La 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 la. I ja gledam Bili Kutak. Dino Pokrovac, menadžer Nike Krančara, čovjek koji je uz Igora Štimca kumovao cijelom ovom spektaklu danas u Splitu. Dino, dobar dan. Dobar dan. Kakav osjećaj? Odličan, izvanredan. Je li ovo jedan od većih poslova ove agencije? Apsolutno. Ovo je veličanstveno, veličanstven doček za veličanstvenog igrača. Nemam riječi. Vaša predviđanja Nikine karijere u bilom dresu? Hajduk šampion, Niko najbolji igrač. Kratko i jasno. Hvala vam. I ja gledam Bili Kutak. Da peci pregled na Splitskog Hidrojan Hrvatskog novinarstva. Možete uvijek komentar... bez tih dava, možete. Kad kažeš to da je, onda odmah ono kaže ima 105 godina. A nije baš tako. Dobra, ajde. Vaš komentar cijela u ovog spektakla. Pa pazi koliko sam god sretan i radostan što je Split opet pokazao i Hajduk jedno svoje pravo lice. Toliko sam tužan zbog načina kako su neki mediji u Zagrebu tretirali odlazak Nike Krančara u Hajduk. Napisali su doslovce ovo izdaja. Trebalo vidjeti tog momka jučer na onoj predstavi u Dinamu s onog jednog aspekta, jednog utučenog momka, drži ruke između glava, vidi da mu je teško, proglašen u svom gradu, izdajicom, ali zato me veselo vidjeti njegovo danas nasmijano lice ovdje. On jednostavno kao da sanja, rekao mi. Mislim da ovo je jedan potez pravi i zbog čega mi u našoj zemlji ne bi imali gibanje gore dole, da igrači dolaze iz jednog u drugi grad. Da, na kraju krajeva cijela Cibona je Dalmacija. Pa se niko ne ljuti ovdje. Otišli su momci gdje je bilo bolje. Krančar u ovom trenutku došao ovdje gdje ga čekaju i dočekali su ga široka srca. Uvjeren da će ovdje napredovati. Napravio po meni pametan potez jer puno mu je bolje da odigra ovdje godinu dvije nego da ode nespreman vani. Tada bi mogao lako doći u velike probleme. A sve skupa zapravo doprinosi jednom folkloru, zanimanja za naš nogomet. Vjerujem će Hajduk izvući iz ovoga velike koristi, premda bih poručio svima nakon ovoga, sad treba kalmat malo, treba sve skupa to smiriti, pusti loptu, pusti dečka da ozbiljno trenira, jer njemu najteže, on sad mora opravdati jedan zaista potez koji mu nije bio svaki. To sam upravo htio pitati, ostavimo sad folklor i sve ovo skupa što se događalo. Šta Niko Krančar igrački u igračkom smislu znači za Hajduk u veznom redu? Pa mi smo vidjeli jedna od ovih zadnjih utakmica je bila ovdje kad Hajduk ode 3-1 čini mi se. On ušao Niko, imali su igrača manje, svi su umirali od straha. To je igrač koji zna. Znalaca nema puno. Ne u Hrvatskoj, nema ih ni u Europi. Prevladava trka, prevladava sve ono što danas krasi modernog. On ima ono bogom danom, ono što ne možete naučiti. I to je njegova vrijednost. Sada ako on to uspije manifestirati u pravom smislu, vjerujem da će Slišković koji je igrač sličnog kova, da će mu znat dat pravi savjet, da će ga znat uklopiti u momčad, da će ga momčad Hajduka prihvatiti, to se već vidi, i da onda eksplodira. Dakle, svi se nadamo. Međutim, ne bi nikova tragedija Hajduk ne bude prvak, da se razumijemo. To je nogomet. Real je kupio sve živo, pa nije prvak Europe. Na tome svašta je moguće u nogometu, ali mislim da je napravljen dobar potez u korist sviju, osim možda navijača Dinama koji su eto i zato bijesni, premda bi na drugi način trebali demonstrirati to svoje nedovoljstvo, a ne napadom na naše jadne policajce koji ovako imaju dosta problema u obavljanju svoje dužnosti. Moram reći da gledatelj je bilo Kutka, ali gospodin Edo Feci je i sam jednim dijelom zaslužan što je Niko u Splitu. Kao što znamo, vaše su vrlo dobre i privatne veze sa obitelj Kanča. Pazi, to je ono što bih htio istaći kao značajno. Razgovarali smo i Frfa Muzinić o tome. Ono vrijeme, to je jedna generacija s kojom sam dosta proveo vremena, generacija Hajduka, koja igra s tom generacijom Dinama, gdje su bili i Zajec i ekipa, i Mlinarić. I mi smo se tada družili. Danas toga više nema. Svi su odvojeni, novinari na jednu stranu, igrači, pa onda zbog tih navijača razvija se. Mi smo bili klapa, bilo je antagonizma na utakmici, ali je bilo strahovito puno druženja. Tada naše prijateljstvo, ja i gospođu Elviru, Citinu ženu, odlično poznajem, družili smo se sad u Lisabonu, to je jedna krasna žena, jedna krasna obitelj, bila ovdje i sestra, i zato me ljutilo kad sam čitao u novinama da je on bahat, huligan, divljak i tako dalje. Prikazivilo ga se u svijetu u kojem u biti nije. Ma, apsolutno nije. On je momak koji je premlad, sa 16,5 godina je postao kapetan, on je poslije toga imao ogroman teret na svojim leđima koji nije lako izdržati, pogotovo u takvom gradu gdje svi traže nešto treba u reprezentaciji. Dakle, mislim da je ovo potez iza njega dobar. Ja sam, koliko sam mogao, čisto savjetovao, ja sam rekao na jednoj večeri u Hrvatskom narodnom savezu prije 10 dana Cici, i isključivo pazi da se ne dogode neki drugi slučajevi da pre rano ode vani
i da tamo strade. Bolje mu da igra kod kuće i da je tebi na pogledu, da igra za reprezentaciju, bilo gdje da igra, a jasno je da mu je bolje igrati u Hajduku nego u Zaprešiću, što su neki onako stvarno pisali, što nema veze s mozgom, jer će tada on moći u pravom smislu eksplodirati. Vani bi bilo vrlo, vrlo teško. Vani se zna kako je, 2-3 kriva poteza, jedna loša utakmica i sjedeš na klupi i nemate nikog. I uvijek stranci krizi, uvijek stranci krizi. Da, mora biti 3 puta bolje domaći. Pa evo koliko je Leki trebalo 3 godine da bude sada polustandardni prvotimac u Malagi. I strpili su ga. Da, strpili su ga. Čekali su ga, međutim teško se to dogoditi, to je možda Španjolska, ali nekim drugim klubovima teško. Edo, hvala vam velika. Hvala vam. I ja gledam Bili Kutak. Kašin, jedan od doajena sportskog novinarstva ovdje u Splitu, u Dalmaciji, u Hrvatskoj. Evo, Nikica kao novinar Jutarnjeg lista, kako ste se ovo vidjeli? Pa ja mislim da je ovo hrvatski transfer stoljeća. Ja ne pamtim dolazak Vukasa, ali sam bio prisutan kad je dolazio Mušović, kad je prije toga dolazio Holzer, Holzer, pa onda je dolazio Slišković, tako dalje, svi veliki transferi, svi su bili oni spektakularni, ni jedan kao ovaj Nikin. Koliko je po vama bilo ljudi? Pa ja mislim da je po onako procjeni odoka nas koji smo navikli procjenjivati na utakmicama bilo gotovo 10.000 ljudi. Jedan fantastičan doček. Doček, ja mislim kakav će se pamtiti, a vidjeli ste koliko je, da su suze od zadovoljstva bile u očima Niki Krančaru koji je otišao sa suzama iz Zagreba. Upravo sam to htio kazati, ali vi kao novinar znate, odmah čitate sugovornika što dolazi unaprijed. Niko je više nego zadovoljan. Prema prvim reakcijama. Niko je ostavio dojam više nego zadovoljnoga. Šta je unutra, to ne znam. E sad mi pokažite što imate u džepu. Ajde, sad kažite i otkrijte nam što je to. Ovo je olovka s kojom je Niko potpisao ugovor. Zapravo bile su dvije, jedna je pripala njemu, jedna je došla meni. Dakle, imate jako lijep suvenir. Tako je. Hvala vam lijepo. Molim. I ja gledam Bili Kutak. Ko će moje pjesme pjevati kad u njima živiš samo ti i za druge? I ja gledam Bili Kutak. Što bi to me čast zadovoljstvo biti u društvu dvije dame. Sa moje desne strane je Lana, sestra Nike Krančara. Dobro večer. Dobro večer. A sa moje lijeve strane je Simona, djevojka od Nike Krančara. Počinjemo od sestre, ovaj put bez uvrede. Kako se sestra osjeća nakon ovog cijelog spektakla koji se danas dogodio, nakon potpisa tvog brata za Hajdu? Pa ja mislim da nitko ne može ostati ravnodušan kada tako nešto vidi i doživi, stvarno sjajno. I recimo iz prve ruke, za gledatelje Bilo Kutka, kakva je atmosfera u obitelji Krančarovi dana, posljednjih dana bila? Pa konačno se riješila pritiska. Mama, tata? Riješili su se pritiska koji je vladao doma mjesec dana i skinuli smo to konačno sa nas, odlično se osjećaju. Sada da znaju gdje. Ti kao sestra, kako je tebi? Meni isto dobro. Vidim da su ga ljudi dobro prihvatili, kak mi neće biti dobro onda. Hvala ti. Sa moje lijeve strane, djevojka Nike Krančara, Simona. Yes. Kako se tebe dumi ovaj cijeli spektakl danas? Ne, ovo je stvarno super, iznad svih očekivanja i hvala puno svima. Kako ti osjećaš da će partije Niko pružati u dresu Hajduka? O, najbolje. Najbolje. Tako, on je veliki profesionalac i znam da će dati sve od sebe. Ne sumnjaš u njega ni malo? Ne, ni najmanje. Tako je treba. Čuli ste, gledatelji Bilo Kutka. Hvala ti. Hvala vama. I ja gledam Bili Kutak. A ja bi ti ja i svoj ti još ljubavi ima kao ja usvišim da te mogu pismo zvati, ja bi piva život cili da se barem opet vrati vrime kad smo sreti bili. Da te mogu pismo zvati, ja bi piva ne bi staja, da se stara ljubav vrati, ne bi pismi bilo kraja. Da te mogu pismo zvati, ja bi piva ne bi staja, da se stara ljubav vrati, ne bi pismi bilo kraja. I ja gledam Bili Kutak.
Poštovani gledatelji Bilo kutka, ovo je kraj specijalnog izdanja emisije Bili kutak. Ja vjerujem da ste zadovoljni i sretni. Vidimo se odmah prije početka prvenstva drugog dijela. Ne zaboravite, vodeći smo, 2 boda ispred Rijeke, 8 ispred Dinama. Zdravi i veseli bili. Čekao sam svoju priliku, jako dugo, strpljivo sam je čekao i na kraju je dočekao. I eto, to je to, sutra novi dan, sutra će Niko trenirati sa Hajdukom, vidjet ćemo uskoro na prijateljskim utakmicama, a onda dolazi Antalija, dolazi reprezentacija, vidjet ćemo što će donijeti Hajduku, u svakom slučaju, zanimljivo. Edo, do sad je postao džentlmenski dogovor između Dinama i Hajduka da se međusobno ne diraju igrači. Sad je, čini se, to gotova priča, jer iz suprotnog smjera kreću akcije. Vidjeli smo ovog vikenda da je Dinamo pokušao angažirati Matu Neretljaka. Može li se to sad pretvoriti u otimanje međusobno igrača? Pa jednu stvar treba tu napraviti, jednu razliku. Otimanje igrača ne je bilo u redu. Međutim, ovoga puta je Hajduk uzeo igrača kojega Dinamo stavio na transfer i on je mogao ići gdje hoće. Prema tome, uzeo je slobodnog igrača. Neretljak je trebao, bila neka varijanta da završi u Dinamo, međutim i on se odlučio ostati u Splitu. Čak se govorilo danas da bi mogao Miladin doći u Dinamo. Zašto ne? To gibanje, kolanje igrača, mislim da samo može doprinijeti, a nikako štetiti hrvatskom nogometu. Dobro, s nestrpljenjem očekujemo početak hrvatske nogometne sezone, zaista ćemo imati što gledati i razlike su male u bodovima, tako da će biti vrlo zanimljivo prvenstvo, možda i zanimljivije no ikada ranije. Edo, hvala na ovom javljenju iz Splita, dakle danas je Split bio zaista svečanom ruhu, mi moramo ići dalje, cijeni gledatelji, jer kreće nam izani prijenos derbija Španjolske nogometne lige, već vidim nogometaše...